Dragi prvašići, evo nas u drugoj video lekciji iz područja računalo i zdravlje. Zdravlje je najbitnije. Ja sam učiteljica Kristina. Današnji odgojno-obrazovni ishodi su ovdje navedeni, kao i očekivanje međupredmetnih tema i međupredmetna povezanost. Kao što vidite, danas ćemo se dotaknuti čak i matematike, tjelesnog te prirode i društva. Što ćemo zapravo danas raditi? Prepoznat ćete utjecaj tehnologije na vaše zdravlje. Čitat ćete i prikazivati podatke grafikonima. Odabrat i primjenjivat zdrave navike ponašanja tijekom rada na računalu, što smo započeli već na prošloj video lekciji. Prihvaćat ćete preporuke o količini vremena provedenog za računalom, a malo ćemo se zajedno i razgibati. Također ćete uočiti važnost pravilnog držanja tijela te važnost tjelesnih aktivnosti za čuvanje vašeg zdravlja. Usput ćete napraviti i određene digitalne radove, na primjer grafikone. Kao prvu aktivnost pogledat ćemo zajedno jedan plakat. Taj se plakat nalazi na ovoj adresi, a do njeg možemo doći i skeniranjem ovog QR koda. Također na digitalnoj ploči koju sam pripremila za današnju video lekciju nalazi se poveznica na plakat. Iz njega ćemo saznati koliko vremena djeca provode pred ekranima, a koliko bi zapravo trebala. Iz njega se također mogu saznati još neke činjenice koje sam ovdje navela, a koje preporučam da pogledaju vaši roditelji. Plakat se zove Predškolarci u digitalnom svijetu. Što su preporuke, a što je zapravo stvarno? Naime, Svjetska zdravstvena organizacija preporuča da djeca do 2 godine starosti ne trebaju uopće koristiti nikakve ekrane, ni televizor, a ponajmanje mobitele i tablete. Dok djeca do polaska u školu bi trebala koristiti ekrane maksimalno 2 sata dnevno, a i vi ste zapravo tek krenuli. A kakvo je zapravo stanje, kakva je stvarnost? Koliko vremena djeca u Hrvatskoj provode pred ekranima? Ovdje imamo prikazani radni dan, a ovdje vikend. Naime, djeca vaše dobi, dakle djeca koja imaju od 6 do 7 godina, dnevno provode za ekranima otprilike 3 sata, što je više od preporučenog. I to skoro sva djeca, a vikendom čak i više. Više od 3,5 sata. Ostali podaci iz ovog digitalnog plakata preporučam da pogledate zajedno s roditeljima. Kao što smo već prošli puta rekli, ekrane treba koristiti ograničeno i uvijek pod nadzorom roditelja. Dakle, paziti na vrijeme i roditelj neka bude u blizini. Također, ekrane ne bi trebalo koristiti za vrijeme obroka, a također i prije spavanja. Tijekom rada na računalu trebalo bi se povremeno razgibati, a za vaše zdravlje najbolje je provoditi što više aktivnosti na otvoreno. Primjerice, voziti bicikl, šetati ili planinariti. Zašto smo mi zapravo gledali onaj plakat? Jedan od razloga bio je da pogledate, odnosno da vidimo određene činjenice, a drugi je da malo pogledamo kako to izgledaju ti grafikoni, koji nam omogućavaju da određene brojčane podatke lakše primijetimo. Vi ste već na matematici upoznali piktograme koji nam omogućavaju da određene brojčane podatke brže vidimo i lakše prebrojimo. Pa ste tako vidjeli i brojali koliko ima tratinčica, koliko tulipana, maslačaka i božura na nekoj livadi. Ovdje sam ja prikazala te iste podatke pomoću grafikona. Dakle, grafikon je zapravo jedna slika koja nam brojčane podatke prikazuje slikom. Iz ovog grafikona brojanjem ovih točkica možemo vidjeti da najviše ima tratinčica, a najmanje božura. Također ih možemo i prebrojati, dok u ovom ovdje grafikonu koji prikazuje to isto, možemo očitati na ovoj ovdje ljestvici koliko ima
tratinčica, dakle 8, tulipana, maslačaka i bošura. A također vidimo i čega ima najviše, a čega najmanje. Vi ste za svoju domaću zadaću prošli puta dobili jednu tablicu u kojoj ste trebali voditi dnevnik svojih aktivnosti te zapisati u minutama koliko ste vremena tijekom nekoliko dana proveli za računalom, koliko ste vremena učili, igrali se bez računala u zatvorenom prostoru i igrali se vani. To smo radili iz više razloga. Kako bismo vidjeli koliko zapravo vremena trošimo gledajući u ekrane, a također kako bismo to pokušali prikazati grafikonima. Ja ovdje imam podatke u tablici za dvoje djece, Anu i Marka. Ako pogledamo ove brojeve, oni su nam sada poprilično veliki. Vi ste još mali, niste naučili do 180 brojati. Pa ćemo zato te podatke pogledati u grafičkom prikazu. Evo, ovdje imamo dva grafikona. Ovaj nam pokazuje za djevojčicu Anu koliko vremena je provela za računalom. To nam pokazuje ovaj žuti stupac. Crveni nam pokazuje koliko je vremena učila, plavi koliko se vremena igrala u zatvorenom prostoru i zeleni koliko je vremena igrala se vani. Dok nam ovaj desni grafikon pokazuje te iste podatke, ali za dječaka Marka. Što možemo uočiti? Možemo primjerice uočiti da su crveni i plavi stupac jednaki i za Anu i za Marka. Ali isto tako možemo vidjeti da je djevojčica Ana više vremena od Marka provela za računalom, a manje se igrala vani, jer vidite da je ovaj stupac od igre vani kod Marka puno viši. Kada bih vas pitala što mislite tko je to pametnije i bolje organizirao sebi vrijeme, odgovor bi bio da je to Marko, jer je ipak puno bolje potrošiti vrijeme igrajući se i razgibavajući vani na otvorenom, nego sjedenjem za računalom. Mi ćemo sada pokušati svako za sebe napraviti isti takav grafikon. Zato ćemo koristiti jednu online aplikaciju u koju ćemo upisati naslov grafikona na ovo mjesto, redom vrijednosti iz svoje tablice dnevnika aktivnosti koje ćemo međusobno odvojiti zarezom, kao što su ovdje odvojeni zarezom broj cvjetova. Oznake odabrat ćemo kakvu vrstu grafikona želimo. Također ću pokazati kako grafikon možete spremiti na svoje računalo kao crtež ili ispisati na papir. Ovo je adresa web stranice, mrežne stranice, na kojoj ćemo izrađivati grafikone. Do nje možete doći upisom ove adrese u mrežni preglednik, što vam mogu pomoći roditelji, ili skeniranjem ovog QR koda ili preko poveznice na digitalnoj ploči. Ovako ćemo upisati podatke. Pa krenimo. Kad smo otvorili zadanu mrežnu stranicu, dobili smo ovakav prikaz. Dakle, odmah idemo u izradu grafikona. Upisat ćemo prvo naslov. Dnevnik aktivnosti. Nakon toga upisujemo, ovo ćemo obrisati, brojeve. Dakle, koliko ste minuta proveli za računalom. Nakon toga zarez. Koliko ste minuta iz svoje tablice proveli učeći. Koliko ste minuta proveli igrajući se u zatvorenom i koliko ste minuta proveli vani. A nakon toga ovdje u oznake ili labels ćemo upisati ovo o čemu sam sad govorila. Dakle, računalo, to će nam biti prvi broj, učenje, drugi broj, igra, to je ono u zatvorenom, i igra vani, da nam ne budu predugački podaci u samom grafikonu. Evo, čim smo to napravili, zapravo smo već dobili prikaz. Možemo promijeniti da nam to bude linijski grafikon, grafikon sa ovakvim crtama i točkom, ili kružni grafikon, ili ovakav grafikon. Ja ću odabrati ovaj, mislim da je vama ipak najjasniji.
Ukoliko želite spremiti ovu sliku na svoje računalo, odabrat ćemo naredbu Save. Prikazala se sad u novoj kartici veliki taj grafikon, kliknemo na njega desni klik i odaberemo naredbu Spremi sliku kao, te upišemo ime. Spremit će se u vašu mapu preuzimanja. Ukoliko imate spojen pisač na računalo, možete ga odmah odavde i ispisati. Slažete se da nije teško, jel tako? Za domaću zadaću, sliku svog grafikona, dakle grafikona svojih dnevnih aktivnosti, postavite na digitalnu ploču, čiju ću poveznicu pokazati kasnije. A sada je red da se malo i razgibamo. Pogledajmo vježbe koje sam vam pripremila. Prva vježba zove se rotacija vrata. Dakle, moramo malo vježbati ove svoje vratne mišiće. Dakle, možete je raditi sjedečki, a možete i u stajanju. Dakle, ovako. Na jednu stranu rotiramo naš vrat. Ako pucketa, znači da se već dugo niste dobro razgibavali. Pa nakon toga u drugu stranu. I tako barem 5 puta, pa pauza od 5 sekundi i barem još jedna. Rotacija ramena. Znači, kao što smo sad radili s vratom, sada ćemo sa našim ramenima. Dakle, možemo unazad praviti krugove sa ramenima. Možete brojiti barem 5 puta za početak, pa mala pauza i u suprotnom smjeru. Kako se odmaraju oči, rekli smo već prošli puta, pa da ponovimo. Dakle, pokušajte pogled usmjeriti u neku točku u daljini i gledati u nju 20 sekundi, a ne samo u ekran. Evo još nekoliko vježbi. Vježba dohvati sunce. Najbolje bi bilo kad biste je izvodili iz stojećeg položaja. Dakle, stanete, pa onda jednu ruku podignete u zrak i ispružite maksimalno koliko možete kao da želite dohvatiti sunce, a onda i drugu, pogled usmjerite prema rukama i držite ih tako visoko ispružene barem 5 sekundi, a onda ih lagano opustite. Vježbu ponovite nekoliko puta. Podiži ramena je vježba koja je slična onoj sa rotacijom, samo što sada pokušate ramenima dotaknuti svoje uši. I držite tako barem 5 sekundi. Ponovite nekoliko puta. Vježba guraj zid. Također morate ustati, doći do zida, staviti leđa ravno, noge ravno i prvo jednom rukom gurat zid koliko god možete, barem 5 sekundi, a onda drugom rukom i na kraju objema rukama. Neće se zid pomaknuti, ali vi ćete se malo razgibati i učvrstiti svoje mišiće. Neke vaše vježbe i stezanja koje ste napravili vezano uz prošlu lekciju isprobala sam i ja i zaista su super. Ja volim skakat preko užeta. Pokušajte i vi. A što je sa spavanjem? Što mislite, kakav bi nam bio dan da ne moramo uopće spavati? Čudan, neobičan. Kao nova godina. A znate li zašto zapravo spavamo? Spavamo zato da bismo odmorili svoje tijelo nakon učenja, nakon igranja, skakanja, nakon cjelodnevnih aktivnosti. A također i naš mozak treba predah od učenja, od upijanja novih informacija. Dok spavamo, zapravo rastemo. I ako ne spavamo dovoljno, često se osjećamo umorno, zijevamo, nismo dobro raspoloženi i ne možemo se koncentrirati na učenje, pa ni na igru. Spavate li dovoljno ili premalo? Pokušajte riješiti, odnosno sami sebe ispitati, prateći ovu tablicu. Dakle,
Kad se probudim, osjećam se umorno i ne želim ustati. Ako je odgovor na ovu činjenicu da, stavite si ovdje kvačicu. Loše sam volje kad ustanem. Teško se koncentriram na učenje. Često pravim greške kad pišem zadaću i u školi. Teško pamtim. Često nisam raspoložen za vježbanje i druge tjelesne aktivnosti. Imam potrebu spavati tijekom dana. Često zijevam. Prebrojite sad koliko imate odgovora da, a koliko ne. I ako imate više kvačica kod da, znači da spavate premalo i da nešto treba promijeniti. Za one učenike koji žele više, koji žele ponoviti svoje znanje izrade grafikona, prebrojite odgovore da i ne i izradite otprilike ovakav grafikon. Naslov grafikona neka bude spavam li premalo, a onda upišite ovdje svoje vrijednosti. Sliku grafikona preuzmite na računalo i objavite na ploči. A kako brže zaspati? Evo, ovo su neki savjeti ako navečer ne možete zaspati, kako biste to mogli učiniti brže. Ako vas nešto muči, razgovarajte s roditeljima, prijateljima, bratom ili sestrom ukoliko ih imate. Tijekom dana se pokušajte više baviti tjelesnom aktivnošću. Skačite, trčite, vozite bicikl. Prije spavanja čitajte neke lijepe priče ili slušajte opuštajuću glazbu. Ono što treba izbjegavati prije spavanja je nezdrava hrana i piće, a također i gledanje u bilo kakve ekrane. Ovdje imamo jednu igricu koja se zove Pomozi Danielu zaspati. Nalazi se na ovoj adresi do koje možete doći iskeniranjem ovog koda. Također se poveznica nalazi i na digitalnoj ploči. Evo, počet ćemo zajedno. Evo, to je ta igrica gdje ćete pokušati ušuškati Daniela u krevet. Stavite njegovu igračku. Dekicu. Možda ugasiti svjetlo. Pustiti glazbu. Good night, Daniel. Pozdraviti roditelje. Pokušajte još negdje kliknuti pa ćete vidjeti kada će to Daniel zaspati. Na ovoj adresi nalazi se digitalna ploča na kojoj imate sve poveznice iz današnje videolekcije, a također tu možete ostaviti i svoje grafikone koje ste dobili za domaću zadaću. Također tu imate i poveznicu na Danielovo spavanje. I onaj letak za roditelje koji sam vam rekla. Za one koji žele više i koji se žele još malo istegnuti, preporučam sljedeću poveznicu. Friends, it is I. Greetings, my friends. It is I, Ronaldo. Dakle, ovo je Maximo's brother. Just kidding. It's me, Maximo. Jedan lik koji će vas voditi kroz razgibavanje. Ovo razgibavanje je razgibavanje šaha i razgibavanje ruku, jer će vas voditi kroz vježbu grljenja, znači zagrli svijet, odnosno zagrli sam sebe, gdje ćete se lijepo, pratići upute, razgibati. Možete zajedno s roditeljima, a usput i opustiti. I za kraj pokušajte sami procijeniti sljedeće. Ova aktivnost se zove dva kuta, zato što bi trebali izabrati dva kuta u prostoriju u kojoj se nalazite i otići u jedan uvijek kada je odgovor da, a u drugi kut kad je odgovor ne. Pa ćemo prebrojati koliko imate kojih kuteva. Dakle, mislite li da provodite previše vremena za računalo? Sad trk u kut da ukoliko je odgovor da i u kut ne ukoliko je odgovor ne. Mislite li da bi mogli manje vremena provoditi sa računalom? Da ili ne? Kontroliraju li tvoji roditelji koliko vremena provodite za računalom? I što radite kada ste za računalom? Koristite li računalo ponekad zajedno sa svojim roditeljima? Odgovor bi trebao biti da, kao i svi ovi odgovori osim prvog. I ne zaboravite, zdravlje je najbitnije. Vidimo se u idućoj videolekciji kada ćemo još malo govoriti o igranju i zdravlju. Doviđenja!